Dobran večer, dobrodošli u Dnevnik Vinkovačke televizije. Dokazati da hrvatska poljoprivreda može osigurati prehrambenu neovisnost Hrvatske, značajno može pridonijeti energetskoj neovisnosti, te da poljoprivreda može biti okolišno odgovorna i korisna, a ruralni prostor, prostor poželjan za nastanivanje, življenje i starenje. Ciljevi su ovogodišnjeg 4. poljoprivrednog foruma Vukovar 2014. održanog u organizaciji Vukovarsko-srijemske županije. Izaći iz križa možemo samo novom hrvatskom poljoprivrednom politikom, a to znači pokušati pametnije upravljati sa prirodnom osnovom, dakle tlom i vodama, pokušati osigurati da onaj doprinos koji poljoprivreda može dati energetskoj učinkovitosti Hrvatske iskoristi kroz biomasu, dakle bioplinska postrojenja ili kroz brzo rastuće nasade. Jedno je to od mogućih rješenja nove politike kojima se želi spasiti hrvatska poljoprivreda od apsolutne propasti, iako realno gledajući nije daleko od toga. U borbu za opstanak obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava upustila se struka koja naglašava nepostojanje poljoprivredne strategije, a koja će biti usklađena s novim okolnostima i trendovima Europske unije, tvrde. Jednako tako usklađena i s ostalim strategijama, primjerice turizma i gospodarstva. Duh nove poljoprivredne politike ide prema održivome rastu i razvoju u kojem će hrana, energija, okoliš biti u potpunosti okružena kao jedna sasvim gospodarska cjelina. U modelima razvoja zaštite poljoprivrednih proizvođača po pitanju samoga tržišta i razvoja nove konkurentnosti kao takve. Naglasak je na Fondu za ruralni razvoj, iz čije bi se blagajne mogla povući financijska sredstva. Sve za oporavak i tržišni opstanak malih i srednjih obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava. Jedno od rješenja leži unutar nove politike, udruživanja gospodarstava za održivost poslovanja. Ako se ne udružimo, dakle, prvo što moramo napraviti, moramo se udružiti na nivou države. Dakle, moramo imati krovnu instituciju koja jedino kao takva može biti član KOPA Kožeke. Mi smo postali članovi tog udruženja jer ispunjavamo uvjete, dakle, pokrivamo cijeli teritorij Republike Hrvatske. Pokušavamo to raditi sa našim povrtlarima, također postoji inicijativa za proizvođače duhana, ali isto tako i za voćarske proizvođače. Udruživanje kao pojam je nešto što definitivno Hrvatskoj trebamo. Mi smo to učinili, organizirali smo se ove godine kao udruga obiteljskih poljoprivrednih gospodarstva Hrvatske, ali i prije toga, 15 godina mi već radimo na tome kako bi se udružili i nama je drago da politika govori o tome da se treba udružiti. Ja se nadam da će konačno to i shvatiti, da će konačno to početi provoditi, ne da bi kontrolirali obiteljska poljoprivredna gospodarstva i sustav, nego jednostavno da bi mu otvorili vrata i da se ta naša poljoprivreda krene zaista u tom smjeru koji je obiteljsko gospodarstvo, prostor, proizvodnja hrane, zapošljavanje, mladi i ostalo, o čemu se jako puno priča. Statističkim podacima valja prikazati težinu situacije, a to su na forumu učinili iz Hrvatske gospodarske komore i to kroz predavanje poljoprivredna proizvodnja u zadnje 3 godine i samodostatnost hrvatske poljoprivredne proizvodnje, koja je zadovoljavajuća u primarnoj proizvodnji, jer primjerice, kod žitarica i oraničnih usjeva proizvede se nešto više nego što je domaća proizvodnja. No, to je tek minimum. Kod recimo svinjskog mesa ispada da samo 50% količina koje se utroše na domaćem tržištu mi sami proizvedemo, dakle da 50% uvozimo. Kod govedine je tu nešto situacija malo povoljnija, ali ne puno, dakle nekih 80% sami proizvodimo. Sami bi mogli proizvoditi i drvnu biomasu, a o tom se govorilo kroz predavanje doprinosi poljoprivrede i ruralnog prostora energetskoj neovisnosti Republike Hrvatske. Svakako, drvna biomasa je nedovoljno iskorišten resurs u Republici Hrvatskoj, a isto tako imamo jedan značajan ostatak iz poljoprivredne proizvodnje, koja isto tako treba biti upotrebljena na jedan pametniji način nego što se to čini sada. Mnogo je čimbenika koji utječu na razvoj nove poljoprivredne politike. Između ostalog, važni su i prometni putevi. Nizinska pruga Rijeka-Zagreb, a od Zagreba uređenje plovnosti Save od Zagreba do Vukovara, to je rješenje kako povezivanja jadranskih luka sa srednjom Europom, što je interes ne samo Hrvatske, već Mađarske, Slovačke, Češke i dalje. Pa i Hrvatske, gledajući u financijskom smislu. A osim na poljoprivrednom forumu Vukovar 2014. o teškom stanju u poljoprivredi i ruralnom području razgovaralo se i na koordinaciji župana slavonskih županija. Naglasak su stavili na korištenje sredstava iz Fonda za ruralni razvoj, sve kako bi se pomoglo obiteljskim poljoprivrednim gospodarstvima u svrhu ostanka ljudi i života na selu.
Među najvećim problemima slavonskih županija je stanje u poljoprivredi, problem koji bi se trebao zajednički rješavati. Upravo na tom tragu je koordinacija župana slavonskih županija Vukovarsko-srijemske, Virovitičko-podravske, Požeško-slavonske te Brodsko-posavske, a čiji je domaćin bila najistočnija županija. Naša poljoprivreda je u vrlo teškoj situaciji. Ovdje je došlo do grla, cijelo Hrvatsko je teško, ali ovdje kod nas snažno teško. Gotovo je sve izgorilo, svaki dan jednog OPG-a propada, svaki sat. U Hrvatskoj kod nas najviše. Muči nas trenutno ono što bih ja rekao, jedino rješenje za hrvatsku poljoprivredu. Uz sve one zahvate u smislu restrukturiranja organizacije je nepostojanje, odnosno nemogućnost korištenja sredstava iz Fonda za ruralni razvoj. Sredstva iz Fonda za ruralni razvoj itekako bi pomogla napaćenoj poljoprivredi, pogotovo obiteljskim poljoprivrednim gospodarstvima, koja se, kako se moglo čuti, gase iz dana u dan. Ključno je to što hitnije, što brže napraviti, ispraviti one nesuglasice, onih 300 i toliko primjedbi na program koji je prezentiran Europskoj komisiji i da krenemo sa korištenjem tih sredstava. Istaknuto je da je Hrvatska jedina članica Europske unije koja je u zajedničku blagajnu pridonijela više financijskih sredstava nego što ih je povukla. Iz tog razloga, kažu, tužna slika na hrvatskom istoku. Razočaran da je vrlo malo traktora, puno neobranih i neizvežene repe, puno neobranog kukuruza. Dakle, vidi se jedna apatija, jedna depresija na tom selu i naš je nekakav zaključak da sve moguće snage se moraju usmjeriti u realizaciju onoga što sam rekao, mjere ruralnog razvoja. Čija bi sredstva imala ulogu injekcije koja bi ozdravila hrvatsko selo i seljaka kao i sliku istočne Hrvatske. A iz istočne Hrvatske, točnije iz Vukovarsko-srijemske županije, predstavnici predvođeni pročelnicom Upravnog odjela za međunarodnu suradnju i EU poslove Gabrielom Žalac te predstavnici razvojnih agencija boravili su u Briselu. Ovo putovanje organizirano je u okviru programa za posjetitelje hrvatskog zastupnika u Europskom parlamentu Andreja Plenkovića. Tijekom posjeta Europskom parlamentu upriličen je posjet Centru za posjetitelje koji kroz dinamične i interaktivne multimedijske zaslone posjetitelje vodi na edukativno putovanje kroz europske integracije te pojašnjava njihov utjecaj na svakodnevni život građana Europske unije. U nastavku posjeta Europskom parlamentu održan je panel Sinergija EU strategija za Dunavsku i Jadransko-Jonsku regiju. Naglašeno je kako je nužna dobra suradnja u provedbi ove dvije strategije kako bi se ostvarili maksimalni učinci i izbjegla preklapanja u pripremi projekata s obzirom da Republika Hrvatska kao jedina članica Europske unije geografski pripada kako Dunavskom, tako i Mediteranskom prostoru. Posjetitelji su sudjelovali i na predavanju o radu Europskog parlamenta te su posjetili dvoranu za plenarna zasjedanja u Briselu. Saborska oporba protekle tri godine, koliko je prošlo od pobjede Kukuriku koalicije na parlamentarnim izborima, smatra neuspješnima. A iz redova vladajućih poručuju kako se slažu da se uvijek može bolje, no dodaju kako je s obzirom na zatečeni nered u državi puno toga i učinjeno. Građani, barem oni koji su željeli govoriti pred našim kamerama, ne bi se složili. Rad vlade, kako bi ocijenili? Nikakav. Kukuriku koalicija tvrde tri godine poslije iz najjače oporbene stranke došla je na vlast u prvom redu zahvaljujući žestokoj kritici koju su upućivali tada na rad HDZ-ove većine. Građani su tu kritiku iskazali glasovima na parlamentarnim izborima 2011. No tri godine poslije kritike ponovno ne izostaju. Mnogi kažu još je i gore. Danas rijetki imaju visoke ocjene na rad vlade. 10. 10. Eto to. Srednje, ni najbolje, ni najgore. Trude, ali se niš ne vidi. Dovoljno. Tako, ako ne i smanje, vladu ocjenjuje i HDZ-ov otočki gradonačelnik Josip Šarić. Standard Hrvata, svih nas, kako živimo, govori o rezultatima njihovog rada. Plan 21 Kukuriku koalicije s kojim su dobili vlast građani danas smatraju mrtvim slovom na papiru. Grozno. Nesposobna 100%, a glasao sam za njih. Zaista ne znaju. Jedinica. Ne, šta možeš? Ništa nisu napravili, obećali su svašta, ali od toga nema ništa, izgleda meni. Najgore ćemo proći mi,
oni penzioneri koji nemamo ništa i ostaćemo na ništa. I ništa je bolje od ovoga što aktualna vlada čini, smatra predsjednik Vinkovačkog HDZ-a, gradonačelnik Mladen Karlić. Pravi više štete nego što, bolje bilo da ništa ne radi, jer onda ne bi napravili štetu, ovako se pravi još veća šteta. Stvorila se jedna velika klima nesigurnosti, neulaganja, straha zapravo za sve potencijalne investitore, šta će doživjeti ako počnu nešto ulagati i trošiti svoje novce. Niko ne želi zaposliti ljude zato što se boji kako će proći, hoće li sljedeće godine biti još gore, pa će otići u stečaj ili prestečaj ili će ga uvjeti porezna uprava. Tako da jedno vrlo nesigurno stanje i a nijedan zapravo sustav to uopće ne daje tu ostajuće sigurnosti, nade da će biti bolje. Boljem su se svi nadali prije 3 godine. Imali su planove, naravno sad smo shvatili svi da su to bili samo planovi na papiru kako prevariti građane zapravo i dobiti vlast. A nakon toga se jednostavno u mnogim segmentima ponašaju kao slonu staklani. A kao posljedice takvog ponašanja prema mnogim pokazateljima ostaju samo krhotine od gospodarstva. To zapravo jasno govori koliko je ova vlada, nažalost, za građane nesposobna, koliko je nestručna, koliko nema ljude koji imaju iskustvo, koji su na svom poslu se dokazali da bi onda mogli voditi velike sustave kao što su ministarstva. I evo tu ja zapravo najviše i zamjeram predsjedniku vlade što je izabrao vrlo slabe suradnike, vrlo loše ministre u najvećem dijelu. Mi smo suočeni ovih dana i sa promjenom zakona o regionalnom razvoju koji se izravno tiče posebno našeg prostora, općina i gradova koji i ovako nisu mogli funkcionirati. Nažalost, evo, sve teže i teže. Bolna je to točka građana, mnogi zbog toga i odlaze iz Hrvatske, osobito iz ovih krajeva. Nisam zadovoljan imao. Mladež ide, odlazi iz ove zemlje, jel? Nema nikakvu perspektivu, mislim to je dovoljno. Jel? Pitate koga god hoćete, jel, mladež, svi nisu zadovoljni sa trenutnom vladom. Jel? Ne poduzme li ova ili neka druga vlada nešto, nakon radosti i školskih dana na sve hrvatske probleme mogle bi naići i ove danas bezbrižne gimnazijalke. Komletinci su danas bili mjestom okupljanja pripadnika 105. Bjelovarske brigade, 109. Vinkovačke brigade, 11. Domobranske pukovnije, 3. i 5. gardijske brigade, pripadnika HOS-a te Ministarstva unutarnjih poslova. U središtu mjesta održan je prigodan program povodom 23. obljetnice pogibije branitelja koji su položili svoje živote u obrani ovog dijela ratišta. Zapovjednici brigada, branitelji te predstavnici županijske i lokalne vlasti prisjetili su se dana obrane te na mjestima pogibije kao i podnos središnjeg spomen obilježja položili vijence i upalili svijeće za sve hrabre hrvatske sinove koji su nas zadužili da čuvamo ono što je bio njihov san, samostalnu Hrvatsku. 4. prosinca 1991. godine najteži je dan u povijesti Komletinaca, ali jedan od najznačajnijih u Domovinskom ratu. Te srijede, okupatorske snage s tri strane su nasrnule na Komletince, tog trenutka najistočniju crtu obrane Hrvatske. Samo ću kratko naglasiti da je ovdje zaustavljen neprijatelj i ovdje obranjena Hrvatska na današnji dan 1991. godine. Agresorska vojska uspjela je ući u mjesto iz smjera Njemaca i zauzeti nekoliko kuća, ali žestokim protunapadom hrvatske snage odbacile su ih na početne položaje. To se odvijalo u popodnevnim satima i za 3 sata taj napad i brzo nas je uhvatila noć i praktički u samom dolasku potpunog junaka se uspjelo ovladati zadnjim kućama sela. Bjelovarska 105. brigada u istočnu Slavoniju stigla je 17. studenog i dala je izniman doprinos u obrani Komletinaca i Hrvatske. Od ukupno 22 pripadnika Bjelovarske 105. koji su tijekom Domovinskog rata poginuli u istočnoj Hrvatskoj, tog 4. prosinca smrtno su stradala sedmorica. Istoga dana uz njih su na oltar domovine živote položila i 2 pripadnika HOS-a. Ako mi dozvolite, htio bih reći da kod nas branitelja nema razdvajanja. Ova 2 momka što su ovdje, što smo im zapalili svijeću, oni su pripadnici HOS-a, mi smo pripadnici Hrvatske vojske, međutim, živote su i naši i HOS-ovi dečki davali za istu stvar, znači za Hrvatsku. Koliko često dolazite nakon 91. ovdje? Ja sam sada zapravo prvi put nakon toga. Kakve su emocije? Meni je danas jako teško. Uz mjesta stradanja koja su obišli i pred njima se poklonili pripadnici hrvatskih brigada, izaslanstava županija te gradova Otoka i Bjelovara,
kao i braniteljskih te udruga poginulih i nestalih u Domovinskom ratu, položili su vijence i zapalili svijeće kod spomenika u središtu Komletinaca podignutog u čast poginulim hrvatskim braniteljima, ali i civilnim komletinačkim žrtvama. Evo, 23. godinu čuvamo uspomenu na današnji dan i na njihovu tragediju. Žrtva je sigurno velika. I danas ovdje, pred ovim spomenikom, želimo se sjetiti onih koji su dali živote, evo ovdje u Komletincima. Oni koji su nesebično stali na prvu liniju obrane, vjerujući u taj svoj san, dajući svoj život, dajući ono što je najvrijednije. Ali eto, danas smo tu, živi smo, moramo se njih sjećati. Meni srce puno. Domovinski rat pripada prošlosti, ali predstavlja čvrst temelj na kojem gradimo budućnost, a ono što ostaje za budućnost jest živa riječ kojom svi moramo svjedočiti o njegovu dignitetu i veličini, poručeno je iz Komletinaca. Vinkovački gradonačelnik Mladen Karleš potpisao je s direktoricom poslovnog centra PBZ-a Vinkovci Irenom Kuprešak ugovor vezan uz objedinjeni obračunski račun. U nastavku doznajte o čemu je točno riječ. Potpisom na ugovor, a potpisali su ga gradonačelnik Mladen Karlić i ispred PBZ-a direktorica poslovnog centra Irena Koprešak i menadžerica Ivana Vidović, aktiviran je cash pool za grad Vinkovce i 20 članica. Dakle, osim grada Vinkovaca i Privredne banke kao sudionika u ovoj metodi realizacije, nalaze se naše ustanove, dakle, osnovne škole, muzej, knjižnica, kazalište, javno vatrogasna postojba i tvrtke u vlasništvu grada. Šefica financija grada Vinkovaca nadalje je pojasnila zašto cash pool račun i što on zapravo znači. Ovaj instrument, dakle upravljanje, nudi novo efektivnije, efikasnije upravljanje sredstvima grada, dakle povećanje likvidnosti ne samo gradskim sredstvima nego svih računa. Dakle, riječ je o metodi agregiranja svih stanja računa, ali ne i fizičkog objedinjavanja. Ali bi i dalje račun svake ustanove, zapravo svake tvrtke ostao samostalan. Znači samostalno bi upravljao svojim novcem, ali bi mu to pomoglo u nekim trenucima kada bi trebao pozajmicu, kada bi bio u nekom problemu gdje mora posuđivati novce od banke, onda bi to imao puno povoljnije ako je u ovom našem zajedničkom objedinjenom zapravo poslovanju ili računu u tom cash poolu. Uz mogućnost ostvarivanja benefita, kako se čulo, niz je i drugih prednosti objedinjenog računa. Grad Vinkovci i svi povezani subjekti, odnosno sva društva i ustanove, mogu doći do značajnih ušteda u platnom prometu, mogu doći do povoljnijih uvjeta međufinanciranja i zapravo ova usluga je na neki način usluga jedne interne riznice. U bankarskom svijetu cash pool nije novost i mnogi gradovi ga koriste jer uz sve nabrojene prednosti donosi uštede. A to je ono što nam je cilj, posebno sada u ovoj sljedećoj godini kada ćemo imati manje prihode u gradskim proračunima, kada nova porezna reforma je zapravo uzela dio novca gradu. Mislim da je vrlo važno da svaki korisnik proračunskih sredstava posluje što efikasnije, što štedljivije i tako zapravo plaća što manje troškove i da što više sredstava ostaje za funkcioniranje, odnosno za obavljanje onih uloga koje su im povjerene njihovim osnivanjem. Poduzetnici i obrtnici iz Korčule i Lumbarde na Korčuli povodom nadolazećeg dana Svetog Nikole donirali su za djecu Vukovara 14.000 kuna koje su u suradnji s koordinacijom udruga proisteklih iz Domovinskog rata grada Vukovara te gradom Vukovarom primile 14 obitelji sa 6 i 7 djece socijalno ugrožene, stradale ili s teško bolesnim članovima. Svaka obitelj dobila je po 1.000 kuna. Bliže najradosniji blagdan, više se pozornosti posvećuje pripremama, između ostaloga i blagdanskom ukrašavanju. Vinkovci su početkom adventa već zasijali u blagdanskom ozračju, a danas je u središtu grada okićeno i veliko božićno drvo. Stiglo je vrijeme adventa, budući da evo, grad smo okitili, znači došlo je vrijeme i za božićnu jelku da okitimo u samom gradu. Tu bi se zahvalio obitelji Kopu na božićnoj jelci koja je donirana gradu. Stvarno je ove godine prekrasna.
isto tako učenicima škole Ivana Gorana Kovačića, koji su se evo potrudili da izrade ovaj dio nakita i da ona bude stvarno lijepa i da bude jedan ukras gradu u ovo adventsko vrijeme. Ove godine po četvrti puta blagdansko ukrašavanje božićnog drveta u središtu Vinkovaca realizira se u suradnji s osnovnim školama, ovoga puta s učenicima osnovne škole Ivana Gorana Kovačića pod vodstvom njihove nastavnice likovnog odgoja. Izrađivali smo zvonce, anđele i čizmice za ukrase. Mi smo imali likovni i svi smo prvo napravili svoj zadatak i onda nam je nastavnica rekla da možemo pomoć i radili smo od stiropora, ukrasnih vrpci i tako. Gumbačica, da, tkanine i tako. Sa djecom je uvijek lijepo raditi, djeca su vrijedna i rado se odazivaju na takve kreativne radionice. Vremenski smo bili malo ograničeni, žao nam je što nismo imali malo više vremena, a što se tiče tehnike morala je biti takva da izdrži sve vremenske uvjete. Uz te ukrase s motivima zvona, anđela i čizmica, izrađenih od stiropora u crvenoj boji sa srebrnim i zlatnim detaljima, i iz grada su se potrudili i osigurali dodatne ukrase i svjetiljke kako bi gradske ulice u vrijeme adventa i božićnih blagdana bile što ugodnije oku svih prolaznika. A prolaznici imaju što pogledati i u izlogu Galerije Matice Hrvatske, gdje svakoga tjedna na prigodne teme izlažu se radovi vinkovačkih osnovnoškolaca, a sve u okviru programa Advent u Vinkovcima. I nadalje uživajte u programu Adventa u Vinkovcima, ali naravno i u programu Vinkovačke televizije. Hvala što ste i večeras gledali Dnevnik. Doviđenja.